Nastavno na optužbe da je SDP, odnosno gradonačelnik, izazvao krizu vlasti u Ogulinu, ja bih citirao dvije, tri rečenice iz ovog rješenja vlade Republike Hrvatske, HDZ-ove vlade. Dakle, ovdje piše: sjednica gradskog vijeća nije sazvana jer su predsjednik i potpredsjednici podnijeli ostavke, te stoga proračun za 2019. godinu, kao ni odluka o privremenom financiranju, nisu doneseni. Dalje piše: u konkretnom slučaju gradonačelnik je izvršio svoju obvezu i predložio proračun grada Ogulina za 2019. godinu, no gradsko vijeće nije donijelo ni proračun, ni odluku o privremenom financiranju, čime su se ispunili uvjeti za raspuštanje gradskog vijeća. Dakle, iz ovoga se nedvojbeno i nedvosmisleno vidi da je krivnja na predsjedniku i potpredsjednicima gradskog vijeća, koji nisu jednostavno radili svoj posao. Ja bih sad ovdje apelirao na građane da na predstojećim izborima biraju odgovorno, biraju zastupnika u gradskom vijeću koji će odgovorno raditi svoj posao, koji neće davati ostavke, koji neće mijenjati strane, koji će, neće opstruirati rad gradonačelnika i nas, projekte gradske i razvoj grada. Evo toliko.